Upravitelj najpoznatijeg hrvatskog zatvora Lepoglave morat će u zatvor. Na 20 mjeseci nepravomoćno osuđen je Stjepan Loparić s dvojicom suradnika zbog pogodovanja poznatim zatvorenicima Hrvoju Petraču, Tihomiru Oreškoviću i Ici Matekoviću. Prema njima su bili široke ruke, omogućili su im lagodan život u Lepoglavskoj kaznionici. Mogli su tako izlaziti i primati posjete kad su htjeli, telefonirati u noćnim satima. Izricanje presude nisu slušali. Prvo okrivljeni Stjepan Loparić, drugo okrivljeni Neven Putar i treći okrivljeni Ivan Benček, krivi su. Krivnja će bivšeg upravitelja Lepoglave stajati 20 mjeseci zatvora, suradnika Putara 14 mjeseci i Benčeka 7 mjeseci uvjetno. Nepravomoćna je to presuda nekadašnjem vodstvu najveće hrvatske kaznionice, iako su tvrdili. Ne smatra se krivim. Sud je smatrao drugačije. Kao službene osobe s ciljem da drugoj fizičkoj osobi pribave kakvu neimovinsku korist, iskoristili sve položaje, a drugo okrivljeni kao službena osoba svojim potpisom ovjerio neistinitu službenu ispravu. U papirima zatvorenika tako su navodili jedno, a u stvarnosti je bilo drugo. Najviše se kroz prste gledalo Hrvoju Petraču. Omogućuje zatvoreniku 26 izlazaka sa poluotvorenog odjela kaznionice Bitošelje i 26 povratka na poluotvoreni odjel kaznionice Bitošelje bez objavljene osobne pretrage. Vani je mogao duže od ostalih i do 72 sata, ali mogli su mu i dolaziti drugi, pa je tako u manje od godinu dana primio više od 85 izvanrednih posjeta. A noćne sate kratio je i dugim telefonskim razgovorima. Ubrzo je prebačen u poluotvoreni dio kaznionice, suprotno propisima. Znajući da zatvorenik nije imao ocjenu uspješan tijekom 3 mjeseca ili naročito uspješan tijekom 1 mjeseca, uz Petrača kraljevski lepoglavski tretman uživao je Ico Mateković, osuđen za otmicu sina generala Zagorca, Tihomir Orešković koji služi kaznu zbog ratnog zločina u Gospiću, ali i neki drugi. Po primitku pisanog otpravka presude odlučit ćemo žalbi. Da se iza rešetaka Lepoglave događalo bezakonje od samog vodstva, sudu su potvrdili zaposlenici. Svjedočilo ih je 80-ak. Sud je kao olakotnu okolnost uzeo u obzir nekažnjavanje, no unatoč tome, bivšem upravitelju zatvora i njegovim pomoćnicima odredio zatvor.